večeras u Pečetu gledajte kako je za Srpsku važna vojna imovina preko noći za Ministarstvo inostranih poslova i predsjedništvo BiH postala samo tehnički proces. Šta je Crnadak potpisao, a Ivanić odobrio. Kako su četiri ruska vatrogasca u Nišu postala prijetnja NATO-u i Američkoj imperiji, ekipa Pečeta u Za Ameriku ruskom špijunskom gnjezdu. Geopolitičke igre svjetskih sila. Ko su moderatori na Balkanu, za Pečet otkriva istoričar Regensburgskog univerziteta Dario Vidojković. Rušenje vlasti, unosan biznis. Ko plaća nevladin sektor? Platnim karticama protiv sive ekonomije. Zašto je bolje izbjegavati plaćanje gotovinom?